Ekonomskom fakultetu, dekan je docent dr. Alaudin Brkić, Zdravstveni fakultet, profesor dr. Sari Hadžić i Islamski pedagoški fakultet, profesor dr. Halil Bekić. Obavještavamo sve prisutne u dvorani da nakon ceremonije svečane dodjele diploma studentima prvog ciklusa, ovaj program se ne završava, slijedi dodjela nagrada najboljim studentima, kao svečano polaganje zakletve. Stoga vas molimo. Svečano izjavljujem da ću svoje znanje i sposobnosti staviti u službu struke i nauke. Svoj posao ću obavljati stručno, savjesno, časno i dostojanstveno. Čuvat ću čast svog znanja. Ovo izjavljujem svečano i slobodno, pozivajući se na svoju čast. Vivat Universitas Studiorum Zenciensis. Pripremite se i kapaju zrak sad!